Poštovani građani, stanovnici opštine Novi Grad, uvaženi gosti, dame i gospodo, čast mi je pozdraviti i poselamiti vas u ime opštinskog odbora Stranke demokratske akcije Novi Grad Sarajevo. Dobrodošli na centralni predizborni skup SDA Novi Grad. Opštinski odbor u namjeri da što spremnije iziđe na izbore osluškivo je šta narod hoće. Hoće SDA. Hoće u SDA mlade ljude, obrazovane, energične, radne, vrijedne. Mi smo to i ponudili. Dragi novograđani, članovi i simpatizeri Stranke demokratske akcije, dame i gospodo, selam aleikum i dobar dan. Razlog osnivanja, postojanja, djelovanja Stranke demokratske akcije jeste država Bosna i Hercegovina i naš narod. Jedan od potpredsjednika SDP-a, bivši gradonačelnik Novog Grada, kad su ga pitali ili na nekom sastanku, on je tamo rekao, ako biram između interesa države i stranke, ja sam za stranački interes. To u Stranci demokratske akcije niko ozbiljan ne bi ni pomislio, a kamoli rekao. S druge strane, imamo ovu privatnu stranku. Znači, čovjek ima privatne novine, ima privatne medije, ima privatne solitere, jedan pa drugi soliter, pa ne znam, privatne vile, pa jahte, pa avione, već sve šta nema privatno. Ima privatnu stranku koju drži u privatnim kancelarijama, sa privatnim namještajem. I sada sve mu je to malo, hoće da ima i privatnu državu, hoće da ima Bosnu i Hercegovinu kao svoj posjed. E to mu nećemo dozvoliti. Dame i gospodo, ja bih iskoristio priliku isto tako da danas svakako pozovem da kada budete glasali, da glasate za naše kandidate, za listu koju predvodi Sabahudin Delalić, za listu u kojoj se nalaze, evo kao što je predsjednik rekao, mladi, obrazovani ljudi, spremni za rad, koji mogu daleko uraditi više nego što je dosadašnja vlast. I također vas pozivam da glasate za Semira Efendića, mladog čovjeka, sposobnog, bez ikakve mrlje i bez ikakve negativne hipoteke, za razliku od njegovih protikandidata. I pozivam vas također, kada budete glasali, kada budete imali priliku za one preferencije, da glasate za žene i da glasate za mlade. Pridružujem se pozivu predsjednika općinske organizacije i molim vas da također u preferencijama glasate za nebošnjake. Da se ne desi kao prošli puta, mi smo pobjedili u gradskim općinama, a SDP izabrao načelnika. Nema razloga da u našim redovima, među našim odbornicima, ne bude i bosanskih Srba, bosanskih Hrvata i ostalih. Dame i gospodo, dragi novograđani, na kraju želim da kažem šta je cilj Stranke demokratske akcije na ovim izborima. Naš cilj jeste pobjeda, a pobjeda znači najviše glasova u Bosni i Hercegovini, najviše vijećnika u Bosni i Hercegovini i najviše načelničkih pozicija. Uz naš trud i Božju pomoć, uvjeren sam da će 7. oktobra ovi ciljevi biti i ostvareni. Uvažene dame i uvažena gospodo, dobri ljudi dobroga novoga grada, eselamu aleikum i evo ja mislim da je akšam, ne znam da kažem dobar dan ili dobro večer, čini mi se da će sad za par minuta i akšam. Akšam hajrula, jel? A sada ću vam kazati par razloga zašto treba
posebno glasati za naše kandidata za načelnika, mog uvaženog prijatelja Semira Efendića i za nosioca liste ovoga časnog čovjeka Sabahudina Delalića. Dakle, načela političkog liderstva, zahtjevana načela političkog liderstva koja se traže u najsavremenijim i najrazvijenijim zemljama svijeta, su ona načela i one karakteristike koje posjeduje naš časni kandidat Semir Efendić kao jedan obrazovani, perspektivni, uporni, mladi čovjek koji ima iskrenu viziju razvoja vaše općine. Dakle, ja svjedočim da naš kandidat, kandidat Stranke demokratske akcije, zadovoljava takva svjetska, moderna, savremena načela. A ta načela su vezana za dobre organizacione sposobnosti koje on uistinu posjeduje. On je to pokazao i u ovom periodu svoje kandidature. Riječ je o jednom izvanrednom organizatoru. Neko ko može istovremeno voditi i kombinirati veliki broj, paralelno voditi veliki broj procesa, što je odlika izuzetnog liderstva i čovjeka koji je spreman da stane na čelo jedne lokalne zajednice. Drugo načelo i karakteristika je potreba za motivacijom. To je čovjek koji motivira ljude oko sebe, koji može da formira i da vodi timove koji rade na osmišljavanju programa za dobrobit ove zajednice. To je kandidat koji vrlo jasno prepoznaje probleme ove općine i koji ima rješenja za te probleme. To je na kraju krajeva mlad, perspektivan, pametan, elokventan, vrlo vrijedan i radan mladi čovjek koji je odrastao među vama, koji je dio vas, koji dolazi od vas i čija će vrata uvijek biti otvorena. I završit ću sa jednim možda svima poznatim citatom sa kojim inače treba da završe svi skupovi, koga svi treba da znamo. To je poruka koju nam je ostavio rahmetli Alija Izetbegović. A ona kaže: podignimo naše zastave visoko. Podignimo dakle naše zastave visoko i odbacimo strah i sumnje. Jer nema straha i sumnji, jer mi u ovoj kampanji govorimo istinu. Izašli smo s istinom i nećemo da govorimo laži i nećemo da govorimo neistine kao drugi. I radimo najbolje, vrijedno i pošteno, onako kako to mi znamo. A sada, čovjek koji ne zna za poraz. U toku agresije na našu zemlju bio je pripadnik armije Republike Bosne i Hercegovine. To što je ratni vojni invalid nije ga obeshrabrilo. Naprotiv, dodatno ga je motiviralo da se i nakon rata nastavi boriti za svoju zemlju. Na svjetskoj sportskoj sceni ne postoji ni jedno odličje koje nije osvojio sa reprezentacijom Bosne i Hercegovine u sjedećoj odbojci, čiji je kapiten. Nosilac liste SDA Novi Grad za općinsko vijeće, dika i ponos svakog čovjeka koji voli ovu zemlju, višestruki, europski, svjetski i olimpijski šampion, Sabahudin Delalić. Dragi prijatelji, imam iskrenu potrebu da vam otvorim dušu i poručim. Ja volim ovaj grad, ja volim svoju domovinu Bosnu i Hercegovinu, ja volim moju stranku demokratske akcije. Volim ih jer me ispunjavaju ponosom, prkosom, snažnom vjerom i odlučnošću. Ista ta osjećanja su me nosila do pobjede, do olimpijskog zlata u Londonu. Ako Bog da, 7. oktobra će nas dovesti i do pobjede SDA u Novom Gradu i Sarajevu. Ja drugačije ne znam, a Boga mi neću. Vrlo dobro znate, pred svako takmičenje bude problema oko finansiranja, priprema, odlaska reprezentacije. Naravno, to nije u redu. A onda sam shvatio da to možda i nije tako loše.
to nas toliko naljuti da onda kada izađemo na teren sav svoj bijes iskalimo na našim rivalima i normalno pobjedimo. Ali ovog puta slično je to i sa strankom demokratske akcije. Kada nas najviše osporavaju, napadaju, ogovaraju, omalovažavaju i izriču neistine, e onda se mi naljutimo, napravimo najbolje ekipe, izaberemo pravog kapitena, izradimo najbolje programe i sa našim narodom i potučemo do nogu. E pa tako će im biti i ovaj put ako Bog da. Mene je stranka demokratske akcije stavila na prvo mjesto na listi i proglašen sam kapitenom ove ekipe. Mogu vam reći da nam je ekipa vrhunska, jer je u idealnom omjeru mladost i iskustvo, znanje i mudrost, ali i kompetentnost da rade posao vijećnika. Zato je tačno ono što su mi rekli, u stvari što su mi prišli, da ja predvodim samo najbolje. Tako je i nikako drugačije. Ipak, ima jedan mlad čovjek koji je izašao iz naroda i u svojim javnim nastupima pokazao svu svoju raskošnost talenta, znanja, vizije i odlučnosti da poštenjem i sposobnošću pokrene novi grad na bolje. Za samo mjesec dana, koliko intenzivno radi ovu predizbornu kampanju, uspio je pobrati simpatije i naklonost od djeteta do penzionera, pa čak i političkih rivala. Kao što znate, od jučer ga podržava i stranka za Bosnu i Hercegovinu. Možete misliti šta je onda u stanju raditi za 4 godine. Taj i takav mladi čovjek je zaslužio da mu ja predam kapitensku traku. Dame i gospodo, naš kapiten, kandidat SDA za načelnika općine Novi Grad, magistar Semir Efendić. Dragi prijatelji, uvaženi predsjedniče kantonalnog odbora stranke demokratske akcije, uvaženi predsjedniče općinskog odbora stranke demokratske akcije Novi Grad, funkcioneri stranke demokratske akcije, aktivisti, dragi moji kandidati sa liste, dragi prijatelji, dede, nane i djeco, eselamu alejkum i dobra vam večer. Bilo je malo dilema u našem izbornom štabu da li da radimo predizborni skup na otvorenom, ili da radimo u multimedijalnoj sali općine. Malo su se neki bojali da li ćemo imati dovoljan odaziv ljudi na tom predizbornom skupu. Ja sam insistirao da to bude ovdje i nisam se bojao, zato što sam ovih 2 mjeseca proveo među našim narodom i vidio sam da narod podržava stranku demokratske akcije i znao sam i da ćete večeras doći, pa vam se na tome najiskrenije zahvaljujem. Ostalo nam je još nešto više od 2 dana, od 12 godina vladavine SDP-a općinom Novi Grad. I neka je, hvala Bogu, dosta je bilo. Mislim da im je vrijeme da idu u istoriju što se tiče općine Novi Grad. Na početku ću reći neka moja zapažanja kada je u pitanju ova predizborna kampanja, evo na samom kraju. Moram reći da ona, nažalost, oslikava jako tešku političku situaciju u kojoj se nalazi Bosna i Hercegovina, a to se najbolje vidi kroz ponudu biračima na ovim izborima, kroz formiranje novih stranaka koje nam se pojave svake izbore. Nemoguće je, nažalost, teško je biti u društvu u kome se dogovore 2 glumca i 3 pjevača, sjednu negdje u kafani, naprave političku stranku i ponude to našem narodu. Ja mislim da je to čak i uvreda, ali oni ne stanu samo na tome, nego krenu i sa parolama da vrijeđaju pa kažu 13. penzija, iako općina Novi Grad za koju se kandidiraju nema nikakve veze ni sa prvom ni sa 13. penzijom, ali nažalost to oslikava jedno teško stanje, jednu političku situaciju u kojoj
se može desiti da se pojave takvi politički projekti i da nažalost nekada i zavaraju naš narod da se okrene svojom snagom u nekom pogrešnom pravcu i da dođemo do problema u koje smo došli. Ono što sam također primijetio obilazeći sve naše ulice, pošto sam u proteklim danima imao priliku da razgovaram sa našim narodom u većini ulica u općini Novi Grad, je to da naši ljudi dobro znaju sve ovo o čemu su govorili moji prethodnici. Zna naš narod šta je uloga Stranke demokratske akcije, zna on ulogu i drugih, međutim ja sam primijetio da naš narod ne traži malo, on traži vrlo ozbiljne stvari, on traži ozbiljan program, traži ozbiljne ljude, traži konstantne rezultate, traži da ono što je Stranka demokratske akcije radila dobro u prošlosti, da isto tako radi u sadašnjosti. Vidio sam da ljudi hoće Stranku demokratske akcije, ali hoće i ljude u njoj koji će biti dostojni toga da vode narod. Možete primijetiti ovog vozača Grasa koji nas pozdravlja. Sinoć sam, sada me napomenuo ovaj vozač Grasa, sinoć sam obilazio naše momke koji postavljaju plakate i dok su oni hodali kroz općinu Novi Grad, za njima je krenula dobrovoljna policija. Da i oni prate i da daju svoj doprinos ovome što radimo. Meni je drago da narod ovo prepoznaje, da se svi u ovu našu kampanju uključuju i ako Bog da uspijemo u onome što nam je namjera, a večerašnji skup to pokazuje, da pokrenemo Novi Grad zajedno. Mi smo ga evo čak u predizbornoj kampanji uspjeli da pokrenemo. Sam vaš dolazak večeras, a niste došli na koncert, došli da slušate ozbiljne stvari, došli da učestvujete u ozbiljnom projektu, govori mnogo. Svjedoci smo da druge političke partije moraju zvati pjevače kako bi im se odazvalo ovoliko ljudi. SDA to hvala Bogu ne mora, mi imamo i drugih ljudi koji mogu biti zanimljivi za naš narod. Ja se izvinjavam zbog ovih puno mojih slika koje su ovdje danas. To nam je bio neki dekor koji smo stavili ranije, su nam ih skinuli silom sa ulica zato što se vjerovatno prepali rezultata, ali eto, one su služile između ostalog tome da nakon ovih mjesec, dva kampanje, ja kao kandidat za načelnika, za koga većina vas uopšte niste znali, da danas većina stanovnika općine Novi Grad zna i za mene i za naš program koji nudimo građanima općine Novi Grad, ali evo, i ti plakati su još malo, pa ćemo se onda morati pozabaviti ozbiljnijim poslovima. Moram reći i nekoliko stvari o općini Novi Grad, pošto moji prethodnici su uglavnom govorili o politici Stranke demokratske akcije na većim nivoima, koja je vrlo bitna. Moram reći da mi je izuzetno drago da ako Bog da kada preuzmemo Novi Grad, da ćemo to raditi sa novom vladom kantona Sarajevo. Ne smijem ni zamisliti kako bi bilo to raditi sa ovima koji su prethodili, ova grupa koja je bila ranije u vladi kantona Sarajevo, da ne iskoristim neku ružnu riječ za njih, ali bilo bi me zaista strah raditi sa njima. Vjerujem da će ovaj put to biti bolje. Općina Novi Grad Sarajevo je najznačajnija općina u Bosni i Hercegovini, sigurno strateški najvažnija općina zbog broja stanovnika koji u njoj žive, zbog komunikacijskog položaja u kome se naša općina nalazi, neposredne blizine aerodroma, ulaza u grad Sarajevo, dva priključka na koridor 5C koji se trenutno grade, bit će u općini Novi Grad Sarajevo. I nekako je naša istorija htjela tako da najviše našeg naroda i svih krajeva Bosne i Hercegovine dođu i žive u općini Novi Grad. Ja sam jednom govorio, ako su planine Bosne i Hercegovine njezina kičma, ako su njezine rijeke, njezine šume, njezina pluća, onda su njezini ljudi sigurno njezina duša, a u Novom Gradu imamo najviše tih ljudi iz svih krajeva Bosne i Hercegovine i po tome je Novi Grad srce Bosne i Hercegovine. Vi znate da sve dobre stvari kreću iz srca, pa tako ćemo, ako Bog da, iz ovog srca Bosne i Hercegovine koje se zove općina Novi Grad pokrenuti neke bolje procese u našoj zemlji. U našoj zemlji je teško ubijediti ljude u bilo šta, ali se to može uraditi jedino kroz dobar primjer. Mi smo i u ovoj samoj kampanji pokušali da damo primjer kako se ona može voditi na dostojanstven način, kako se može doći do ljudi sa porukama, a ako Bog da, u budućnosti ćemo se truditi da damo primjer kako se vode javni poslovi, kako se vodi država i kako to može biti na jedan puno bolji način koji će vratiti dostojanstvo našem narodu kroz jedan odgovoran i pošten rad u onome što budemo radili. Mi smo dali program koji ima za cilj da iskoristi ove potencijale općine Novi Grad, da ona ne ostane općina sa 20.000 nezaposlenih, najviše ljudi moje generacije
kojima je to ogroman problem, to je bolest našeg društva, to predstavlja problem za porodicu kada neko završi fakultet ili školu, a onda jednu, dvije ili tri godine ne radi i na kraju postaje problem porodice i na kraju problem društva, jer zbog toga imamo ovako tešku socijalnu situaciju, sigurnosnu situaciju. Nažalost, ljudi su natjerani život svojim teškim uslovima života da se okrenu u ulici i da završe na kraju kriminalu i svemu u čemu završavaju. Moramo iskoristiti ove prednosti, moramo općinu Novi Grad otvoriti za strana ulaganja, otvoriti je za ulaganje domaćih investitora, otvoriti je za saradnju sa većim nivoima vlasti, jer nažalost ranije ni to nije postojalo. Da ne govorim večeras o tim aferama i svemu što je bilo u općini Novi Grad koje su ovo spriječile. Kada je u pitanju infrastruktura, mi se nalazimo u neposrednoj blizini Doma zdravlja Kumrovec. Svi oni koji odu tamo mogu vidjeti u kako teškom stanju se nalazi, mogu reći jedna od najvažnijih institucija u našoj općini, jedan od najvažnijih infrastrukturnih objekata. Skoro da je rizično otići tamo i zdravom čovjeku, a da mu neka cigla ne padne na glavu ili da se ne okliza o zimskom periodu da i ne govorim. Imamo takve objekte neobnovljene. Imamo ulicu Adama Buče koja 12 godina ostaje u katastrofalno teškom stanju. Pošto smo ovdje blizu i gradskog komunalnog preduzeća GRAS, oni su sigurno uništili jedan vozni park svojih vozila kojima voze građane samo zbog ove ulice u Buča potoku. I siguran sam da i većina građana također uništila svoje automobile. Nedopustivo je da se toliko dugo ne uradi ništa, da se potroši 350 miliona maraka općinskog budžeta, a da se recimo ta ulica ne rekonstruira. Nedopustivo je i to da 12.000 kuća u općini Novi Grad ostaje nelegalizirano nakon toliko vremena. U njima žive naši ljudi, naši borci koji su odbranili ovaj grad, koji su dali sve. A općinska administracija nije bila u stanju za 12 godina pronaći rješenje za ovaj problem. Nije bila u stanju zato što se je bavila nekim drugima, zato što se je bavila onima koji su pokušavali napraviti neki posao u općini Novi Grad, pa su im oni postali prioritet, počeli su im uzimati nekakve procente ili ne znam šta već i na kraju ostajemo u situaciju u kojoj imamo 12.000 nelegaliziranih kuća. Imamo ove dijelove grada koje mi zovemo urbanim, gdje se živi u zgradama također, gdje su ogromni problemi. Nevjerovatno je zaista da se naše društvo ne može da izbori sa psima lutalicama. To je sramota za svakog od nas, da mi nismo u stanju da riješimo problem pasa lutalica. Šta ćemo mi drugo riješiti ako ne možemo to riješiti? Kako uopšte možemo očekivati da riješimo ozbiljnije probleme u našem društvu? Ne možemo zato što kod nas svi znaju sve šta treba i kako treba, a ništa nam ne funkcioniše. I svi pričaju kako bi to trebalo riješiti, ali niko da to uzme i riješi. Ja sam, obzirom da sam završio srednju veterinarsku školu, radio praksu na dvije institucije ovdje u gradu Sarajevu koje se zovu Veterinarski fakultet i Kantonalna veterinarska stanica. Ja tvrdim da ove dvije institucije mogu riješiti problem pasa lutalica u Sarajevu ako im se za to da odgovarajuća podrška, a ne da se za to prave nekakvi projekti i ne znam šta već za što se potroši novac, a ljudi koji bi to stvarno mogli riješiti tu priliku nemaju. Što se tiče Alipašnog polja i Dobrinje, tamo živi najveći broj stanovnika naše općine. U našem programu smo, kada je Alipašno u pitanju, predložili neke važne stvari. Ono je simbol općine Novi Grad. Prije nego je izgrađeno Alipašina, općina Novi Grad je bila sastavnim dijelom općine Novo Sarajevo. Nakon izgradnje Alipašina mi smo postali općina. To je jedno naselje koje ima jedan socijalni pristup u njegovoj izgradnji. Bilo je zaista izazov predložiti stvari ili rješenja za naselje Alipašino polje. Jedan ogroman problem koji je za grad Sarajevo potrošnja energije, to je da se na Alipašinom polju troši 3 puta više toplotne energije nego što je to evropski i svjetski standard. Mi smo u našem programu predložili takozvanu energetsku efikasnost, program utopljavanja zgrada. Znamo da na svijetu postoje fondovi u Europi koji finansiraju ovakve projekte. Postoje multinacionalne kompanije koje zbog emisije CO2 gasova moraju podržavati ovakve projekte. Samo te projekte neko mora napisati. Mora ih napisati na engleskom jeziku, predat tamo gdje treba i mogu se za to naći sredstva. Ja znam da u našoj općini do sad, nažalost, nije bio niko ko je u stanju napisati bilo kakav projekat na engleskom jeziku i poslati ga onima koji takve projekte mogu isfinansirati. Moram vam reći i to da ovaj dio programa nisam naravno pripremao sam.
radio sam zajedno sa ljudima sa našeg mašinskog fakulteta, oni su takav projekat uradili na mašinskom fakultetu u Sarajevu, dobili su kompletan iznos sredstava za utopljavanje ovog fakulteta, ali naravno prvo su uradili ovo o čemu sam malo prije govorio, napisali projekat na engleskom jeziku i dobili su sredstva za to. Moram reći da na Sarajevskom univerzitetu radi oko 2500 profesora i asistenata. Nažalost, mi te ljude ne koristimo. Do sad se oni nisu, njihovi potencijali se nisu dovoljno koristili. Ja sam prilikom izrade ovog programa konsultirao dosta tih ljudi. Mislim da je šteta te ljude ne pitati. Oni imaju ogromna znanja i mogu nam pomoći u rješavanju problema koje imamo. Mislim da je jedini mogući način, ako Bog da, kada budemo vodili općinu Novi Grad, obzirom da niko ne može sam poznavati sve oblasti života, a uloga menadžera ili ljudi koji vode te poslove isključivo da daju posao onima koji ga znaju raditi i da im ga mjere prema rezultatima, a ne prema bilo kojem drugom faktoru. Ne postoji ništa važnije od rezultata bilo koga ko vodi općinu, službu u općini, bilo šta u našoj državi. Mislim da mi to moramo zahtijevati od ljudi. Ja, ako Bog da, kada preuzmem sa ovim ljudima općinu Novi Grad, tražit ćemo rezultat od svih koji rade u njoj, a tražite ga i vi od nas. I ne zaslužujemo da dobijamo tu podršku ako nemamo rezultata. Obzirom da je općina Novi Grad najvažnija u Bosni i Hercegovini, da je u općini Novo Sarajevo najizglednija šansa da će načelnik ostati iz stranke Demokratske akcije, ovo je također prilika da pobjedom u Novom Gradu darujemo pobjedu stranci Demokratske akcije u gradu Sarajevu, a time i pobjedu u Bosni i Hercegovini. I pored svega ovoga što sam rekao, pored svih stvari koje ćemo raditi, pored toga što te stvari moramo znati da bi ih radili, moramo znati kako se one rade, mi naravno imamo i program koji je konkretan, imamo i ljude koji su garancija da će se to uraditi. Moram reći jednu važniju stvar, po meni je važnija metoda kojom ćemo to uraditi. Mi moramo biti odgovorniji i pošteniji u poslovima koje radimo i to je jedina stvar koju sam ja ljudima obećavao u općini Novi Grad u proteklom periodu. Nisam htio obećavati neke projekte, iako je bilo ljudi u nekim ulicama koji su bili raspoloženi za trgovinu, pa su mi govorili ako vi nama uradite ovu ulicu, mi ćemo glasati za vas. Ja nisam bio raspoložen za to, ali sam svima rekao da ću sigurno ponovo doći u tu ulicu i da kada budemo u prilici razgovarati o konkretnim rješavanju pitanja, mi ćemo ih rješavati, ali ćemo svoj posao raditi odgovorno i pošteno i na taj način vratiti dostojanstvo našem narodu koji to sigurno zaslužuje. Naš narod je dobar, Bogu hvala, on prepoznaje ove stvari, ja se uopšte ne brinem za ovaj rezultat. Ja vjerujem da su ljudi prepoznali ko nam je skrivio 12 godina koje su iza nas i vjerujem da ljudi prepoznaju gdje je jedina snaga i gdje je jedina mogućnost da se ovdje stvari promijene. To su pokazali svi skupovi na kojima smo bili u protekla dva mjeseca, to pokazuje i večerasni skup. Ja vam se još jednom zahvaljujem na dolasku i pozivam vas da krenemo za našim sloganom i pokrenemo Novi Grad zajedno. Živjeli!